Лікарська моя, найліпша на світу, болінь твоє, Юде, свакікамент твоє. Чепію я, і сурде лесване. Pozdravljam vas u još jednoj emisiji Panorama Makarska rivijera. I u današnjem izdanju pogledajte zanimljivosti s Makarske rivijere koje su obilježile protekla dva tjedna. Pa pogledajte. Za kraljevski osjećaj u svom domu izaberite King Trade u Makarskoj na adresi Dubrovačka 33. King Trade vam nudi sve za dom. Od elektromaterijala preko laminata i parketa do boja i lakova. Tu je i veliki izbor sanitarija, kuponskog namještaja i keramike. Uz bogato opremljen salon namještaja na jednom ćete mjestu pronaći sve za domaćinstvo, audio i video tehniku, bijelu tehniku kao i veliki izbor klima uređaja. Uz povoljne uvjete plaćanja King Trade će sve učiniti da se osjećate kraljevski. 15 godina zadovoljstva kupaca najbolja je potvrda pravog izbora. U trgovini Apfel Makarska u Dubrovačkoj 35 pronaći ćete bogati asortiman opreme za ugostiteljstvo, sitnog inventara, stolova, stolica, krupne ugostiteljske opreme, uredskog i školskog namještaja te kućnih potrepština. Supermarket Apfel Dubrovačka 49 omogućava vam svakodnevnu kupovinu artikala za domaćinstvo, svježe voće i povrće kao i meso i ribu koji zaokružuju ponudu roba proizvođača iz domaćeg kraja. Novo na tržištu, Beachbox, inovativni stalak za suncobran sa sefom, pepeljarom i kanticom za smeće. Pridodajte Beachbox vašim ležaljkama, povećajte prihode od najma i brendiranja površine stalka. Uz Beachbox vaš boravak na plaži bit će ugodniji, proizvodi Miss Plastic Promajna. Mislite već sad na more i ljeto. Zadržimo idiličan ugođaj naših plaža. Spriječite nezgode i zaštitite plivače. Postavite sigurnosne plivajuće ograde, ogradite jet ski staze i vaša vaterpolo igrališta. Za vašu sigurnost u moru proizvodi NIS Plastik. Vršimo instalacije i održavanje istih. Ministar rada i mirovinskog sustava Mirando Mrsić proteklog je tjedna posjetio grad pod Biokovom. U prostorijama Makarskog SDP-a održana je tiskovna konferencija na kojoj se ministar Mrsić osvrnuo na prvih 100 dana vladavine Kukuriku koalicije i na sve dosadašnje poteze. U svom izlaganju ministar je naglasio kako su najglasniji kritičari u Saboru upravo oni koji su krivi za današnje stanje, jer su probleme gurali po tepih umjesto da ove poteze povuku prije 2 godine. Prema riječima ministra, u ovom trenutku jedino što nas može izvući proizvodnja i otvaranje novih radnih mjesta. A da bi privukli investicije, Hrvatska mora omogućiti investitorima sigurnost kapitala te određenu dobit. Na samom kraju, Mrsić je naglasio kako će se sve dosadašnje mjere nastaviti, te kako nema čarobne formule i čarobnog štapića, već samo treba biti strpljiv. Nakon što je boravio u Makarskoj, ministar Mirando Mrsić posjetio je i Tučepi, gdje je u hotelu Alga održana konvencija Tučepskog SDP-a. U prepunoj dvorani, nakon razgovora s ministrom, usvojen je izvještaj o radu stranke u posljednjih godinu dana, a izabrana je i delegacija za skorašnju županijsku te republičku konvenciju. U Split će na županijsku konvenciju otputovati Željka Sirišević i predsjednica Zorka Lugarić, a u Zagrebu će na republičkoj konvenciji, osim navedenih, nazočiti i Davor Šimić, Sandra Čović, Katica Visković i Ivan Vlado Visković. Dva mlada i uspješna Makaranina omogućili su da se još jedan znanstveni skup održi u našem gradu. Interdisciplinarni znanstveno-stručni skup pod nazivom Makarsko primorje od kraja Drugog svjetskog rata do 2011. održan je proteklog tjedna u kongresnoj dvorani Hotela Park. U suradnji s gradom Makarskom skup je organizirao Zagrebački institut društvenih znanosti dr. Ivo Pilar. Tijekom skupa Makarskoj publici predstavljen 21 znanstveni uradak u kojima je dan uvid u demokratska kretanja, sociogeografske promjene, turistički, gospodarski, pomorsko-urbanistički razvoj te kulturološka pitanja i ostale čimbenike na Makarskoj rivijeri od kraja Drugog svjetskog rata pa sve do danas. Kao što je poznato, skup je iniciran od strane dvaju Makarana, povjesničara Ivana Hrstića i sociologa Marka Mustapića, koji su ujedno i pripremili zbornik radova pod nazivom Makarsko primorje danas.
Na samom otvorenju skupa govorio je ravnatelj Instituta Pilar, doktor znanosti Vlado Šakić, istaknuvši kako je iznimka da se jedan znanstveni skup održava izvan bilo kojeg od ukupno 7 gradova u kojima institut ima podružnice. Osim doktora Šakića i profesorica Filozofskog fakulteta u Zagrebu Vedrana Spajić-Vrkaš naglasila je kako je ovo bio jedan od rijetkih skupova koji je uspjela odslušati od samog početka pa do kraja, te kako se nada da neće proći čitavo desetljeće do organizacije sljedećeg. Pred kraj znanstvenog skupa u svom pomalo poetsko-patetičnom stilu obratio se Veselko Šimić. Čite me razumjeti. Pogledajmo ove dvije monografije. Na jedno je sablja, na drugoj su golubovi, simbolično kačeš u trgu na kojem živim. I u duhu toga, neka bude to simboličan napredak, ali to još nije dovoljno. Imamo još puno napraviti za ovu zemlju, za ovu planetu, za sve nas. Svi smo na potezu, živjeli. Na kraju priloga iskoristili smo priliku da nam svoje dojmove prenese jedan od inicijatora i organizatora skupa, Marko Mustapić. Nakon okončanja ovog dvodnevnog znanstvenog skupa moram izraziti zadovoljstvo svime što se događalo ova dva dana, odazivom same publike, odnosno građana, ali prvenstveno put zahvalnost sudionicima i autorima koji su objavili radove u zborniku. I mislim i nadam se da ovo neće biti naše jedino i posljednje druženje u ovom znanstvenom smislu, već da će ovaj skup prerasti u jedan tradicionalni znanstveni skup međunarodnog karaktera. Da vijećničko pitanje može biti i neugodno, a posebno upućeno iz vlastitih redova, pogledajte u prilogu koji slijedi. 8. svibnja u hotelu Meteor održana je 24. sjednica gradskog vijeća, na čijem se dnevnom redu našlo 15 točaka, od kojih jedino nije usvojena 7. točka o donošenju UPO-a naselja Glavica na inzistiranje Zvonimira Galića. Ovu sjednicu gradskog vijeća pamtit ćemo po vijećničkim pitanjima u kojima je po prvi put jedan od članova vladajući, ovom prigodom Anita Pervan, postavila pitanje gradonačelniku vezano za gašenje gradskog lista Makarsko primorje, posebno naglasivši kako je grad uopće imao računicu kad je jedna novina u izradi plaćena 9 kuna, a nakon toga prodavana za 5 kuna. Na ovako teško pitanje nismo dobili konkretan odgovor. Samo možemo konstatirati da je posljednje 4 godine istina koju je promicala spomenuta novina iz gradskog proračuna uzela oko 8 milijuna kuna u nepovrat. Makarska je proteklog tjedna ugostila više od 350 motorista iz Hrvatske i okolice. 9. tradicionalna motorijada koja je održana na Makarskom Plišivcu privukla je brojne bajkere iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Slovenije i Mađarske. Tijekom dva dana posjetitelje motorijade su zabavljali makarski bendovi Natural, Đuđani i Restart. Središnji događaj ovogodišnje motorijade bio je petak kad je na pozornicu izašao županjski hard rock band Opća opasnost koji je poznatim rockerskim hitovima zagrijao već onako vruću atmosferu među motoristima. Festival oktana, pive i rock'n'rolla prošao je bez iti jednog izgreda dok jedina zamjerka ide na izbor lokacije koja je ipak malo preblizu makarskim kućanstvima. Da su Makarani vjerni svojoj dugogodišnjoj tradiciji potvrđuje i ovaj prilog. Prvi je tjedan u mjesecu svibnju i popraćen lijepim vremenom, Makarska bilježi rekordan broj gostiju. Najbrojniji gosti makarskih hotela su turisti iz skandinavskih zemalja kao i vjerni gosti iz Njemačke. Da bi ostali vjerni svojoj dugogodišnjoj tradiciji, Makarska i ove godine svoje goste dočekuje radno. A da smo mi marljiv narod, pokazali smo strancima ubrzanim radovima na rotoru, koji će već idućeg tjedna, ako vremenske prilike to dopuste, biti i svečano otvoren. Sljedeće veliko gradilište križanje na zapadnom dijelu grada gdje se odvijaju građevinski radovi, a postavljena je i prometna signalizacija koja naizmjenično propušta kolone vozila iz oba smjera, što izaziva negodovanje brojnih sudionika u prometu. Ne, nisu zakasnili, čini se uranili, kao i svake godine. Ne malo, nego puno. To je naša realnost. Nisu. Taman, jeli? Uvijek je tako. A trebalo bi, Bože moj, da je na vrijeme i rađeno. Prvo su morali riješiti imovinsko-pravne odnose, pa onda početi raditi, jel' tako? Ali bit će na vrijeme. Ja mislim da, kako je vlast, naki je i grad. Pa ja mislim da nije do kraja, da treba još dosta toga učiniti. I da je sad krajnje vrijeme da se učini. Od fasada do Svetog Petra, Osejave, ovih pristupnih cesta,
mislim da još to nije do kraja i ne znam šta se čeka. Pa to je rutinski posao za nas, znači uređiva se Makarska, sređuje se plaža, sređuju se cvjetnjat i sve ide ono onako kako je i svake godine, osim što imamo malo više ovih radova na raskrižima, tako da očekujemo da iako je sad to razrovano, te dvije raskrsnice, da će do kraja ovoga mjeseca i ti radovi biti gotovi ili u završnoj fazi, tako da će Makarska dočekati sezonu spremna. Poslije Makarske odlazimo do naših prvih susjeda koji su također u završnim radovima pred turističku sezonu. A da bi doznali o kojim radovima je riječ, posjetili smo načelnika općine Antu Čobrnića. Pa evo, pri kraju su radovi, sad je nekako već vrijeme sezone, skoro je šesti mjesec, radovi na uređenju potpornih zidova uz plažu na Kamenima, a ujedno i produžetak šetnice za 50 metara prema Podgori. To će se dovršiti do kraja sljedećeg tjedna. Što se tiče radova na nogostupu, dogovorili smo se sa izvođačem da će, znači isto tako do kraja petog mjeseca se završi ovaj gornji dio, znači sjeverna strana, potpornog zida i nogostup, s tim da ćemo radovima na uređenju na donjoj strani prići nakon sezone. Još dva protupožarna puta smo probili, a to je jedan od zaselka podstup do Sride sela, što znači da je sad kompletno povezano donje naselje sa Tučepisa sa gornjim, odnosno može se od državne ceste, od magistrale dolje Jadranske do državne ceste sa Vrgorac direktno proći preko zaselka podstup. Jel? S tim da tu ostaje još, možda to je već stvar proračuna na sljedeću godinu, da se planira betoniranje toga puta zbog vrlo velikih nagiba. Isto tako spojili smo konačno i ovaj protupožarni put od vodospreme, znači do gore isto tako ceste za Vrgorac, dakle imamo i sad ta dva puta. Za njega isto tako vrijedi ova situacija da se mora prići isto tako betoniranje, ali to je, kažem, stvar proračuna za sljedeću godinu, ali dobro je da se ovi putovi probijaju jer je, znamo da koja je opasnost od požara ovih svih proteklih sezona, tako da je što više ovih putova probiti, to ćemo imati za cilj u sljedećoj godini. Da je rock'n'roll još uvijek živ pokazuje subotnji koncert Makarsko-Tučepskih bendova. U organizaciji mladih SDP-a na Makarskoj ljetnoj pozornici prošle subote održan je humanitarni koncert na kojem su se živom svirkom predstavila dva mlada benda, Restarted i Lucius. Na skromno popunjenom prostoru ljetne pozornice mladi su bendovi pokazali visoku razinu muziciranja, a preporuka organizatora za sljedeću prigodu bila bi da vode računa o cijeni ulaznice koja je ovom prigodom zasigurno velik broj mladih udaljila od Makarskog koncerta. Da se kontinuitet imena Lucius u muzičkim vodama nastavi, pobrinula su se tri sina nekadašnjih članova klape Lucius, koja sada pod istim imenom praši u rock'n'roll vodama. Proslava dana osnovne škole Stjepana Ivičevića i ove godine bila idealna prilika za demonstraciju znanja, vještine i kreativnosti njezinih učenika i učitelja. Uvertira središnjem slavlju odvijala se tijekom cijelog prošlog tjedna kroz održavanje sportskih turnira za učenike nižih razreda. U četvrtak 10. svibnja školski su hodnici pretvoreni u jedinstveni debatni prostor u okviru već tradicionalne parlaonice. Središnje slavlje dan kasnije započelo je polaganjem vijenaca na grob Stjepana Ivičevića te nizom manifestacija unutar i ispred same školske zgrade. Na prodajnim štandovima našli su se ukrasni predmeti od keramike, terakote, kamena, tekstila, papira, drveta i školjaka. Cjelokupni prihod od prodaje namijenjen je u humanitarne svrhe i financiranje učeničke zadruge Rogač. Održana su i sportska natjecanja u rukometu, nogometu i graničarima, kao i zaboravljene dječje igre za učenike nižih razreda i školska biciklijada. Školski hol ove godine bio pozornica mnogobrojnim malim pjevačima, sviračima, plesačima i recitatorima kroz jednosatni kulturno-zabavni program pod nazivom Zvijezde pjevaju i plešu. Također je održana i svečana sjednica učiteljskog vijeća posvećena 50. obljetnici izgradnje školske zgrade. U jedinstvenom dokumentarnom materijalu koje su temeljem privatnih i službenih foto i video arhiva pripremile Marica Garmaz i Marica Gržić, ispričana je cijela povijest rada najstarije gradske škole. Od 7. do 11. svibnja na Kađićevom trgu bilo je puno dječjeg žamora i veselja povodom 17. dana dječjeg vrtića Biokovsko zvonce.
Himnom dječjeg vrtića Biokovsko zvonce, čiji je tekst napisala Anela Keke, za uglazbio Ivan Srzić, otvoreni su 17. dani dječjeg vrtića Biokovsko zvonce. Osim himne u izvedbi mališana u makarskim narodnim nošnjama, uvodnim se riječima obratila zamjenica ravnateljice vrtića Teja Mlikota, podsjetivši da djecu sve što nauče u vrtiću oblikuje za cijeli život. Mlikota je naglasila na vrijednosti kojima djecu treba učiti, od zajedništva, humanitarnosti, plemenitosti i poštenja. Zahvalila je i na potpori u organizaciji manifestacije i to hotelima Biokov kao Sejava te odjelu za društvene djelatnosti grada Makarske. Svakog dana od ponedjeljka do petka na trgu se predstavio po jedan vrtić i to radionicama koje su marljivo pripremali cijelu godinu. U okviru Dana vrtića u hotelu Sejava profesorica Marija Mojaš Andrijašević održala je predavanje na temu kako reći ne i osjećati se dobro, na kojem je prisustvovalo 100 odgajateljica i prosvjetnih radnika. Makarska moja, najljepša nas. Europsko nogometno prvenstvo uvijek je budilo pozornost velikog broja gledatelja, a posebno onih koji će pratiti vatrene pred malim ekranima. Statistika je pokazala da se u mjesecu pred najveća nogometna natjecanja nabavlja najveći broj novih televizora. Da bi razbili sve dileme o nabavci novog televizora, odlazimo na pravo mjesto gdje iz prve ruke ljubaznog zaposlenika makarskog King Trade-a dobivamo važne naputke. Sa pojavom novih televizora, LCD-a, plazmi, LED televizora, smart televizora, nude se rade mogućnosti. Činjenica da danas postoje ekrani, znači od 22 cm pa i do 107-117. Nekakva standardna opcija prodaje televizora se kreće oko 82 cm i to je najtraženiji televizor. Znači, kod tih televizora možemo uočiti razlike u kontrastu, u rezoluciji, da li je televizor 100 Hz, da li je Full HD. Sa novim mogućnostima pojavljuju se i Smart TV televizor.